Dobrodošli u treću dimenziju Magic. Put do duhovne moći, autor Rajfe Smerović. Kada sam nedavno pisao o melecima ili anđelima, dotakao sam se njihove povezanosti sa djecom u folkloru bosanskog i rumunskog naroda. I kao što to uvijek biva, jedna priča vodi do druge. Tako da bez puno dvoumljenja, ovaj tekst mogu nazvati nastavkom istraživanja urođene ljudske duhovnosti, kako bi se bar djelimično pružio uvid u njenu fascinantnost. Duhovna snaga ili spiritualna moć ključna je, odnosno presudna, u svim vrstama okultizma, ali i same religioznosti. Naime, svaki uspjeh rituala i obreda ovisi isključivo o unutrašnjoj snazi čovjeka. Kao što svi znamo, svaka molitva je zasnovana na vjeri i naravno da bi kao takva trebala imati svoj efekat, no on će izostati ukoliko nema duhovne snage u molitelju. Dok se god ona ne probudi u čovjeku, niti jedan ritual ili radnja neće imati značajni učinak i brzo će propasti. Unutar svakog ljudskog bića egzistiraju spiritualne moći, ali te sile nisu iste za sve ljude. Kod nekih su one vrlo slabo izražene, kod drugih su osrednje, a kod treći i najmalobrojniji imaju zavidan opseg djelovanja. Zanimljivo je istaći kako su kod 90% djece duhovne moći urođene i aktivno traju sve do puberteta, zbog čega je većina njih otvorenog i vedrog duha. Slično tome, kod 50% žena postoji duhovna moć, pošto su one po svojoj prirodi otvorenije ka vjeri u nadnaravno, te zbog toga mogu lakše opaziti i detektovati mistične stvari i pojave za razliku od muškaraca. No upravo zbog tih spiritualnih sposobnosti, žene imaju češće problema sa okultnim pojavama, odnosno lakše postaju meta crne magije, pogođenosti urokom i napadima duhova. Interesantno je da su do tog zaključka davno došli naši predaci, o čemu svjedoči narodna priča o šeitanu, ženi i tikvi. Jednom davno živjeli muž i žena, koji su se stalno nadmudrivali, želeći jedno drugom dokazati koje je od njih dvoje pametnije i snalažljivije. Niti jedno nije u svom ludom naumu htjelo popustiti drugome, i to njihovo nadmudrivanje trajalo bi ko zna koliko u nedogled, da se muž jednog dana ne dosjeti smijone ideje. Predloži kako bi bilo najbolje da se takmiče u tome ko će uspjeti nagovoriti šeitana da uđe u praznu tikvu i zatvori ga u njoj. Šeitan je lažljiv i stidljiv, njega niko ne može prevariti, pa ko uspije najpametnije, reče muž svojoj ženi. U tom skoro nemogućem zadatku prvi se oprobao muž, cijeli dan pokušavajući na sve načine šeitana obmanuti i prevariti. Kumio ga je, obećavao brde i doline, no bez uspjeha. Dođe i noć te se on umori, pa diže ruke od toga. Žena mu se nasmije i uze tikvu u ruku. Pogleda u njenu unutrašnjost, pa se započe čuditi razgorečenih očiju, uzdišući i smješkajući se nečemu što samo ona vidi. Šeitan u to odmah probudi znatiželju, ali ne htjede reagovati čekajući da ga žena, kao njen muž, počne nagovarati da uđe. Ali žena nit ne pogleda u pravcu šeitana, nego zureći u otvor tikve nastavi se čuditi, primičući tikvu desnom oku, kako bi još bolje vidjela ono što je kod njih izazivalo toliko čuđenje. Šeitan, sada već vidno nervozan i pun radoznalosti, ne moževši više izdržati, upita ženu čemu se ona toliko čudi, a ona mu nešto na brzinu promrmlja i nastavi da se dalje čudi i smješka tikve. To ga razljuti, pa se prodere na nju, a žena se okrene i reče šeitanu umilnim glasom: "Bilo bi najbolje, veliki i moćni šeitanu, da sami uđete i pogledate, jer ja ovako jadna, neuka sirotica..." Poče se žena pretvarati i da hoću, ne bi znala opisati kako se to divno čudo nalazi u njoj. "A vi ste, dragi moj šeitanu, toliko razboriti i nadaleko pametni, pa ćete odmah znati o čemu se radi."
Na te riječi on se oholo nasmiješi te joj odgovori kako se slaže sa tom besjedom. Pošto Bena poput nje i ne zna ništa bolje nego li se samo smijati i buljiti ko tele u šarena vrata, pa je najbolje da on to sam izbliza pogleda. Čim je to izgovorio, šeitan se ne mogavši više trpiti svoju radoznalost, pohita i zavuče se u tikvu, a žena je za njim brzo zatvorila i tako ostade pobjeda u ovoj teškoj opkladi. Od tog vremena narod vjeruje da su žene i šeitan jedno te isto. Čudesne sile u nama. Prema tvrdnjama spiritualnih učitelja, samo 2% muškaraca su duhovno aktivni, što u potpunosti odgovara pisanju antičkih i srednjovjekovnih pisaca, pa kojima na jednog čarobnjaka dođe 100 vještica. No to ne mora biti nikakva zapreka da muški spol ne razvija svoju spiritualnost, jer ona je data svima nama. Naime, duhovne sile u čovjeku ovise o 5 osjetila, a nadalje tih 5 osjetila ovisi o strukturi ljudskog mozga. U djetinstvu je mozak gotovo svim ljudima mekan, čula su izaštrena i duhovni potencijali na visokom stepenu, no kako čovjek sazrijeva i stari mozak postaje otvrnut, a unutarnje sile sve slabije te sve manje izražene. Zbog toga ljudi što su stariji i u poznim godinama osjećaju sve veći strah od smrti, dok je on primjerice u djetinstvu i mladosti bio skoro nezamjetan. Potrebno je naglasiti da je smrt također duhovno iskustvo koje dovodi do transformacije oblika, ali nje se jedino ne plaše starci koji su spiritualno jaki. Zanimljiv je podatak da pojedini ljudi nemaju prirodno otvrsnut mozak, odnosno ako se na pinealnoj žlijezdina formira sloj tvrdog tkiva, njihova duhovna moć ne slabi. To je jedini razlog zbog kojeg neki pojedinci poluče rezultati u prvim danima praktikovanja nekog rituala, poput prizivanja duhova, dok drugi neumorno pokušavaju na desetke puta, ali bez uspjeha. Sve to dovodi do otvoreno izražene frustracije i sumnje u magijske ili religiozne obrede. Pojedinci vođeni žarkom željom da dožive načulno iskustvo, ostvare kontakt sa skrivenim entitetima ili postanu vrsni u magiji, svesrdno se daju u potragu za provjerenim ritualima, pridržavaju se rigoroznih pravila o ponavljanju mnogih molitvi i formula, poste, dijele milostinju i osamljuju se, no i dalje sav njihov trud pada u vodu. Međutim, to bi bilo pogrešno nazvati promašajem ili gubitkom vremena, već bi prikladnija definicija bila kako je u pitanju znak da aritmetika duhovnih radnji još nije počela uticati na unutarnju snagu. Spiritualna moć kod pojedinih osoba je prirodno oštra, pa se za njih misli da su od rođenja pobožni i predani, što vrlo često izrodi krajnje loše efekte po tog pojedinca. Oni se naime vremenom počnu smatrati boljim od ostalih i njima zavlada egoizam i sebičnost, što im automatski stvori ogromnu unutrašnju blokadu, te nikada ne uspiju iskoristiti svoju duhovnu snagu na pravilan način. Poenta je u tome što im je ona darovana i zbog toga je moraju kao takvu spoznati i cijeniti te biti ljubazni prema drugima. Kako bi se spiritualna snaga mobilizirala i omogućila nam duhovna opažanje i praksu, potrebno je prije svega biti otvorenog duha, ne postavljati svjesne zapreke pred sebe, jer čovjeku je potrebno potpuno prirodno da živi po tvrdim pravilima koje zamagljuju vid i čine nas zablokiranim. Pogledajte samo razliku između još neukročenog djeteta i odrasle osobe. Bez ikakve dvojbe, ona je ogromna, a tu nikako ne mislim na fizički izgled ili inteligenciju, nego na duh. Kod djece on je još uvijek otvoren i nesputan. Ona su čistog srca i velike vjere, dok kod odraslog čovjeka sve to zaključano u dubokoj tamnici uma.
U Velikoj Kladuši postoji vjerovanje kako usnulo dijete prije premještanja sa jednog mjesta na drugo treba obavezno pozvati po imenu i malo povući za vrh nosa kako bi se na taj način alarmiralo duhu da se vrati u tijelo. Navodno duh ga ne bi mogao pronaći, pošto je premješteno sa onog mjesta gdje je dijete zaspalo, što bi rezultiralo time da dijete poludi ili oboli. Iza navedenog vjerovanja krije se narodno znanje o astralnoj projekciji, koje je kod djece zbog jake unutarnje snage vrlo aktivno. O dječjoj povezanosti sa nadnaravnim svijetom, to jeste izraženoj duhovnoj snazi, uvjerljivo govori i arapski ritual prizivanja džina pod nazivom Darb al-Mandal, u kojem se uvijek koristi dijete koje nije dostiglo pubertet. Dijete je u službi medija koje preko crnog ogledala i oštrog nokta govori voditelju rituala ono što vidi, a to su džini, te prenosi njihove riječi. Stoga, prvi i najbolji putokaz u pravcu aktiviranja svojih unutrašnjih mističnih snaga jeste takozvani povratak u djetinjstvo, oživljavanje onog duha kojeg smo nekada imali i još uvijek imamo u sebi. Onog koji vjeruje bez imalo sumnje i dozvoljava si da prelazi sve prepreke. Isto tako, da bismo razvijali svoju duhovnost, najbolje bi bilo pronaći učitelja koji će svog učenika mudro navesti na to kako da poveća svoju spiritualnu snagu u skladu s ličnošću koju posjeduje. Za svakog od nas postoji različit put. Ukoliko se na tom putovanju duh oslobodi i ljudske duhovne snage mobiliziraju, tada će se izmijeniti čovjekova percepcija postojanja, a poduzeti rituali postati stvarni i opipljivi. Osim toga, napokon ćete spoznati pravu istinu o svemu onome što propovijedaju drevne knjige i znanja, te živjeti u duhovnom bogatstvu. Autor teksta Rajfe Smerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.